Mislim da je udomiteljstvo jako važno zato što institucije ne mogu nikad zamijeniti obitelj. Znači, dijete u instituciji ne može dobiti pravu sliku šta znači obitelj, ne može se naučiti socijalnim vještinama, ne može naučiti odnose obiteljske i jednog dana, znači kad odraste iz institucije zapravo ne može primijeniti model dobar i zdrav zato što to u instituciji nije dijete imalo. Mi želimo potaknuti ljude koji vole Boga, da vide priliku da Bogu služe kroz potrebe onih koji su ranjivi. Udomiteljstvo je velika potreba, ali i velika prilika, da je to žrtva, ali je i blagoslov, da je to socijalno pitanje, ali prije svega i duhovna misija. Meni je udomiteljstvo značilo za moj život jedan spas, da se maknem od propaliteta. Da nisam udomljena, ja bi bila doma, bila bi ženjena. Tamo je običaj sve 14-15 godina da se tamo cure prodaju za novce i već s 14-15 godina rađaju djecu. Na ovakav način želimo da svako dijete može rasti u obitelji, da ima pravi identitet, da zna gdje pripada i da to dijete živi dostojanstveno i vrijedno, da se osjeća kao vrijedno u ovome svijetu. We really want to encourage people, Christians in particular, to see that as something which God is calling them to do, to be the families that children need. Mnoga djeca su zlostavljeni i gladni, bosi, i žedni. Zato pozivam ljude da počnu udomljavati djecu kako bi njima priužili ono što nemaju doma. Ja bih htio uz svoju ženu skupa da udomimo barem 3 djece, da im spasimo nekak život i da ih podignemo na noge kao što su moji roditelji podigli nas 6 braća. At the end of the day, this isn't about a national movement or an international movement. It's about local people in local communities serving local children. And we want to see that planted in every town and every city. And I can see in 5 years it could be like that in Croatia.